Pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft BMK preživljavanje. I da ekipa, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Iskreno, tijekom ovog 11. mjeseca uzeo sam mali predah od Minecrafta jer prošli mjesec za Halloween sam bio radio ono Halloween selo. Tko još nije pogledao, imate link dolje u deskripciji na taj video pa ga slobodno čekirajte. Budući da imam onako tematski za Božić, Božićno selo, odlučio sam ovu godinu također započeti i tradiciju da radimo i kao Halloween selo, koje ćemo vjerojatno isto kao i Božićno selo raditi svake godine po jedan video. Ali kao što možete vidjeti po naslovu ovog videa, da, Božićno vrijeme nam je ponovo stiglo i sa samim time i naš rad na Božićnom selu treću godinu za redom se nastavlja. I po meni ovu godinu će biti najviše što smo ikad do sada radili, tako da to će također biti veselo. Ono što sada ja ovdje radim je skupljam stvari fino lijepo za napraviti beacon, jer će nam trebati tamo beacon. Ali ono što sad vidim je da mi nemamo obsidijana uopće, tako da idemo brže skoknuti dolje u naš rudnik po malo obsidijana. E sad, u kojem smjeru je lava, to je dobro pitanje, znam da negdje u blizini je bila lava. E sad, u kojem točno smjeru, to sad nisam 100% siguran. O, ima ovdje lave, super. U današnjem videu nećemo konkretno ništa pretjerano onako radit. Već ćemo više otići da vam pokažem i da vam objasnim planove i sve to kako će funkcionirati ovu godinu. Jer ovu godinu po prvi puta u ove 3 godine, ovo će biti sad 3. godina kako radimo taj Božićno selo specijal u vrijeme Božića. Prvi put da zapravo krećemo na početku Božićnog perioda radit, znači od samog početka 12. mjeseca. Inače smo uvijek tamo kretali pred sami Božić, ono par dana i doslovno u 3-4 dana smo samo radili, što nas onako izmori i sve, a sad smo si dali onako vremena, imamo cijeli 12. mjesec i onaj prvi dio, prvi tjedan prvog mjeseca fino lijepo zaradit na Božićnom selu i proširit ga. Prošle godine sam bio rekao da ćemo ovu godinu raditi 2 segmenta sela, kao jedan Krampus stil dio i proširenje samog sela, ali na kraju se to neće dogoditi ipak. Već ćemo raditi isključivo samo proširenje sela iz razloga što samo to proširenje koje sam odlučio napraviti je ogromno, znači ovu godinu sam stvarno napravio overkill. Matija tvrdi da nećemo stići, da sam malo preambiciozan sa usporedbom sa prošlom godinom, što se donekle mogu složiti s njime, ali prednost ovog puta je što smo krenuli na vrijeme, tako da ja mislim da ipak mi to možemo uspjeti ovu godinu napraviti. Dok ja sada eto putujem do tog sela, malo ću vam eto dati taj kontekst da skužite scale samog proširenja sela. Trenutno u Božićnom selu sve ukupno ima oko 40 i nešto buildova. Samo sa ovim proširenjem će biti oko 30 novih buildova. A budući da smo ovih 40 radili kroz 2 godine, možete vidjeti zašto Matija malo ono sumnja, jer prošlu godinu smo se borili sa jedno 15-ak buildova novih, tako da mogu ga razumjeti zašto je malo onako u nevjerici, ali ja vjerujem u to da ćemo mi to uspjeti ovu godinu napraviti, pogotovo zato što krećemo ovako vrlo rano. Kako će to funkcionirati? Ponovo ćemo raditi koji do sada live-ove. Znači, svaki tjedan će biti vrlo vjerovatno 2 live-a. Moguće da će ih biti više. Manje ih sigurno neće biti. 2 live-a definitivno će biti svaki tjedan. Prvi live će vrlo vjerovatno biti ovu nedjelju negdje oko 6:30 na večer. Još to nisam 100% siguran, postoji mogućnost da će biti sutra u subotu, tako da definitivno čekirajte community post, community tab na kanalu, jer tamo ću definitivno objaviti konačno kada će biti konkretno live, ali 90% sam siguran da će live biti u nedjelju 1.12.
pola 7 na večer, tu negdje uglavnom će biti. I svaki live će trajati otprilike 3 do 4 sata, znači cilj mi je tako oko pola 7 krenuti, negdje oko pola 10 završavati. Znači to će biti vikendom, znači vikendom, znači svaku nedjelju ili subotu će biti live. A u tjednu će vrlo vjerojatno biti srijeda i četvrtak, još neću konkretno reći koji dan, jer određene dane ću biti zauzet. Tako da još nisam 100% siguran kako ću na tjednu i koji tjedan ću biti slobodan u srijedu, koji tjedan ću biti slobodan u četvrtak, to isto zavisi, zato konkretno ću svaki tjedan stavljat obavijest na community tab kad će konkretno biti koji live, tako da to možete fino lijepo očekivati. Ali da, eto nas u našem božićnom selu. Mogao bi malo eto za nove ljude koji možda ne znaju napraviti tur šta smo bili radili kroz godine. Znači prvo ćemo šta je bila prva godina. Prva godina je bio ovaj Nether portal. Onda je bila ova tu kuća. Ova tu kuća je bila također prva godina. Ova ovdje tu je kuća također bila prva godina. Ovo je bila prva godina. Božićno drvce je prva godina, prošlu godinu sam rekao da ću ga biti promijeniti, ali na kraju ga nisam bio promijenio. Ova ovdje kuća je iz prve godine, također ova tu kolibica je iz prve godine, ova tu i ova tamo također koliba, te naravno božićna tvornica. Iznutra još uvijek nije gotova, vrlo vjerovatno ću možda stići ovu godinu i urediti, ali za sada ju uglavnom koristimo kao ogromno skladište svih ovih materijala koje koristimo, tako da da nije sve još tu puno, tu ima svega i svačega, trebamo malo i popuniti. Ali da, eto, to je što je bilo prva godina, a sve ostalo je druga godina. Također htio bih vam pokazati unutrašnjosti građevina, napokon sam bio prije ove epizode to uredio što se tiče nedovršenih kuća, jer dosta kuća zapravo nije imalo unutrašnjost, prvenstveno ova dvije godine nije imala unutrašnjost. E, sada je fino lijepo to uređeno. Svaka kuća ima unutrašnjost uređenu. Malo sam ovdje radio ovako kao razdjelnike za sobe i sve to. Šta nismo, ova tu kuća također nije bila imala unutrašnjost. Ovo smo napravili kao neki... Aha, to je polarni medvjed. Kao neki kafe možda, ajmo reći, neka tako fora je. Mislim da gornji kat nisam pretjerano redio. A jesam, skladište, soba. Da, nisam znao šta da ovdje tu gore stavim. Ali dok ja vama eto ovako pokazujem malo svaku ovu kuću koja nije bila do sada imala unutrašnjost, da vidite kako je uređeno. Znači, community tab, tamo ćete definitivno dobivati ovako obavijesti kada će nešto biti, kada će biti koji live. Ali kažem, garantirajte definitivno vikendom. Najčešće će vjerovatno biti nedjeljom na došašće, to ćemo se najvjerovatnije držati toga, jer tada i Rampaginjo će vrlo vjerovatno moći sudjelovati na live-ovima, a tijekom tjedna njega vjerovatno neće biti radi drugih obaveza, što je u redu. A što se Dankeca tiče, to ćemo također vidjeti šta će sa njime biti. Da li će nam se kad tad pridružiti ili neće, to sve još nije sigurno, ali da. To je što se toga tiče, znači live-ovi će biti i računajte, znači tako negdje 3 do 4 sata će svaki put biti live. Ali da, evo da vam pokažem uglavnom, jer nisam, prošlu godinu nismo stigli sve kuće urediti unutrašnju, stekli smo budemo u nekom videu, ali onda mi je malo bilo glupo tamo krajem prvog mjeseca raditi ono vezano za Božić, nek sam rađe ostavio ovako da vam pokažem u novoj sezoni Božićnog sela. Ovdje tu su sve kuće imale unutrašnjost osim ove ovdje ako se ne varam. Tako da, da vam i to pokažem i onda ću vam pokazati šta ćemo raditi ove godine. Znači da, eto, unutrašnjost je takva. Ali... također, znači bit će dva live-a tjedno, ali to neće biti sve po pitanju Božićnog sela, nego će i svaki tjedan biti i jedna epizoda također Minecrafta, u kojoj ću
slično kao što sam sad radio, pokazivao unutrašnjosti to, slično ću tako raditi i u video formatu za ljude koji ne stignu na live i koji u skraćenoj verziji žele vidjeti šta se desilo na live-u, da ne pregledavaju kasnije u slobodno vrijeme. Proći ćemo ovako šta smo radili u kojem live-u. To jest, najvjerovatnije će taj video pokrivati ta dva live-a, znači video će najvjerovatnije izlaziti petkom ili subotom. I onda ćemo pokazati šta smo radili u nedjelju na live-u i u samom srijedu ili četvrtak na live-u šta smo također radili. Da, ovdje nisam dodao ništa novo. Da. To ćemo raditi i onda sam planirao da u tim videima radimo uređivanje unutrašnjosti. Znači, odmah ćemo raditi unutrašnjost, znači po live-u ja računam da ćemo 3-4 građevine vjerovatno napraviti kada su u pitanju manje, jer imamo i dosta velikih koje će vrlo vjerovatno zauzeti cijelu jednu live epizodu, da tako kažem. Tako da ćemo vidjeti kako ćemo u live-u pokrivati, ali ja računam 2 minimalno građevine po live-u ćemo napraviti i onda u videu i u fino lijepo pokažemo kako, šta smo napravili vani. Vanjštinu, a onda fino lijepo unutrašnjost uredimo u videu. E sada, da vam pokažem gdje se Božićno selo znači širi. Božićno selo se širi ovdje u ovome smjeru. Znači, cijeli ovaj ovdje dio, cijeli ovaj tu dio i ovaj tu dio planine, zato sam pripremao beacon. Jer beacon će nam trebati upravo ovdje kako bi mogli srušiti ove planine. Jer Božićno selo, ako mene sjećanje dobro služi, jer ja sam napravio to u kreativnosti na ovome svijetu. Evo, čisto da možete vidjeti koliko je to veliko, evo vam mali blurani teaser, da tako kažem. Kao što ste mogli vidjeti, to sve radimo ovu sezonu, znači skroz do one tamo planine koju vidite u pozadini. Ovo sve trebamo poravnat i to će vrlo vjerovatno biti segment prvog live-a. Malo ćemo vjerovatno započeti sa samim ovim rušenjem. Prvih par kuća možemo napraviti koje će se nalaziti upravo ovdje. E sada, da li se ja dobro sjećam kako se ono gradi beacon? Vjerovatno da, a vjerovatno i ne. Ako se ne varam, mislim da je 9 puta 9. Da, mislim da je 9 puta 9 za ovaj prvi sloj. Samo isto, nisam siguran da li imam dovoljno irona, ali ako se ne varam, mislim da ovdje čak u ovom privremenom skladištu u Božićnom selu da imamo irona, iron blokova, jer mislim da je Rampaginio prošlu godinu bio za nešto koristio iron blokove, tako da imamo tu ako ništa drugo iron blokova, ali mislim da ćemo zapravo imati sasvim dovoljno. Ovdje ću napraviti taj prvi beacon, tako da budemo fino lijepo spremni za rušenje u sljedećoj epizodi, odnosno u sljedećem live-u, jer sljedeća epizoda će biti u live formatu, tako da da, to je poanta. I sada na vrhu ovoga ide beacon. Yes. Ono što mi sad treba su ovi blokovi. Stavit ćemo znači jedan ovaj i to ćemo staviti haze 2. Da, to neka bude haze 2. Da, to ćemo fino lijepo koristiti, tako da možemo brzinski ovo ovdje. Naravno, ja nemam ovdje najbolju ovu lopatu i to sve što inače koristim, tako da, da, to treba također upgradeat, ali da, eto, to će biti prvi segment live-a što ćemo raditi. Znači, u sljedećem live-u rušimo planine. To će biti prvi dio Božićnog sela. Htio sam ja to napraviti i prije live-a, ali mislim da će to biti odličan dio za ovaj prvi dio. Znači, napravit ćemo prvih nekoliko građevina.
koje će se nalaziti ovdje od samog početka. I onda ćemo se baciti na rušenje planine. Volio bi ovu veliku planinu recimo srušiti u tome live-u. Vrlo vjerojatno će tu biti Rampaginjo na tom prvom live-u. Barem se nadam da bi trebao biti. Tako da kada on bude tu možemo tipa njega možda najbolje zaposliti u tom prvom live-u da on se baci na rušenje ove planine. A mi fino lijepo možemo dok on to radi gradit. Jer prvenstveno za gradnju ću uvijek biti ja zadužen. Po pitanju gradnje ću prvenstveno biti ja zadužen. Naravno Rampaginjo će također pomagati, rekao je sam. Samo zavisi koliko često će moći biti prisutan. Jer on ima nažalost u ovom periodu dosta drugih obaveza. Što je u redu. Kažem, mislim da to mogu sve ja sam fino lijepo stići. Nije nikakav problem. I da, kažem. Prva dva live-a će se vrlo vjerojatno ticat micanja planine. Svaki live će imat nešto gradnje. Kažem, za prvi live ovaj vikend, kada dođete, mislim da ćemo imati jedno pet građevina koje ćemo moći izgraditi, jer tih prvih pet su onako manje, onako laganini, jer ovdje tu nisu relativno velike građevine, onda tu taman je tranzicija u te malo manje. I onda ćemo imati malo tog terraforminga da pokrpamo ove sve tu rupe. I bacit ćemo se na rušenje ove dvije planine, tako da to je plan što se toga tiče. Ali uglavnom ekipa, ne bih htio pretjerano više duljiti ovaj video, nadam se da ste bili uživali u njemu. Ovo je bilo više onako kratko informativno šta će se događati tijekom 12. mjeseca, znači svaki tjedan možete očekivati dva live streama, uz sami live stream možete očekivati i jednu još dodatnu Minecraft epizodu gdje ćemo prvenstveno uređivati građevine koje ćemo napraviti na live-u, ali kad sad razmislim, zavisi kak ćemo biti s vremenom. Možda tamo pred kraj mjeseca kad se počne bližiti sami Božić i Nova godina, možda tad i u videima ubacimo malo također nešto gradnje. Ali to ćemo vidjeti sve u svoje vrijeme kada dođe taj dio i kada će sve to biti bitno. Ali da, uglavnom, da, uspio sam ja ovaj video razdužiti, ja sam mislio da će ovaj video biti malo kraći. Htio sam čisto ovako informativno napraviti ovako kao obavijest da Božićno selo i ovaj, ajmo reći, naš tradicionalni Božićni specijal gradnje ovog i proširenje ovog Božićnog sela, da se i ovu godinu nastavlja i da ovaj put baš konkretno počinjemo od 1.12. službeno, to jest možda bude i 30.11. kao što sam rekao, pratite community tab, ali uglavnom počinjemo od samog početka prosinca, a neko prošlu godinu kada sam također obećavao, pa smo krenuli tamo 22. ili tako nešto je bilo ono pred sami Božić i onda smo se napatili da cijelo ovo proširenje napravimo čim prije, prije nove godine. Ali uglavnom ekipa, to bi bilo sve od mene. Nadam se da ste bili uživali u ovom informativnom podužem videu. Ako jeste, lupite taj like, ako niste možete slobodno dislike, komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, uživate u sadržaju koji ja i Rampaginjo radimo ovdje na BMK kanalu. To bi bilo sve od mene, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.